Povodom dana općine Dubravica održana svečana sjednica općinskog vijeća. Projekt Rail Ride u Brdovcu pred završetkom. Cinkuši rasplesali nove dvore. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U Dubravici je održana svečana sjednica povodom dana općine i blagdana Svete Ane. Na sjednici je načelnik Marin Štritov dodijelio priznanja i nagrade. Nakon službenog otvorenja nove poslovne zgrade održana je svečana sjednica općinskog vijeća Dubravica koju je otvorio predsjednik Ivica Stiperski. Uz prikazani filmić o protekloj godini načelnik općine Marin Štritov iznio je planove za budućnost, ali i dodijelio zahvalnice i priznanja pojedincima i udrugama. Dan općine je tradicionalno, nakon pandemije smo napravili ponovo dan općine u malo većem obimu. Pozvali smo sve drage goste, susjede, sve zaslužne koji su na bilo koji način pomogli u proteklih godinu dana u svim našim projektima na našem području. Isto tako i gospodarstvenike i koje smo i nagradili ovim putem. I sve zaslužne ljude, dakle, koji su kao pojedinci ili kao udruge čine i obogaćuju ovu našu sredinu, dakle cijelu našu općinu Dubravica. U ime svih općina načelniku Marinu Štritovu je čestitala načelnica općine Marija Gorica Marica Jančić, koja je istaknula važnost sadržaja koji su mještani dobili na upotrebu, zatim Davor Ivo Stier, koji dolazi tradicionalnu Dubravicu i koji nalazi riječi hvale i potpore za razvoj Dubravice, te zamjenik župana Damir Tomljenović, koji je kazao kako je općina Dubravica i načelnik Marin Štritov dobar primjer kako se male sredine mogu radom, idejama i kreativnošću izboriti za bolji standard usluga i sadržaja za svoje žitelje. Zbilja godinama njegujem taj jedan dobar odnos sa susjednim načelnicima, sa načelnicima zapravo iz cijelog područja Zagrebačke županije, pa isto tako i Krapinsko-zagorske. Tu su, mnogi nisu mogli doći pošto je sad su godišnji odmori, pa znate i sami da je to špica sezone, neki su i na moru, ali su poslali dostojne zamjene, isto tako i posebno sam ponosan što je premijer, dakle Andrej Plenković, poslao državnog tajnika iz Ministarstva zdravstva, koji je predstavnik vlade ovdje bio danas na otvorenju ambulante i pridružio nam se, isto tako i dožupana Tomljenovića koji je došao, koji je otvarao također našu zgradu i u ime župana koji je od samoga početka još sudjelovao kad je bio boljeg zdravstvenog stanja, koji je sudjelovao u samom kreiranju te priče i mi smo to na kraju ipak izveli do kraja i također nas je pozdravio drugim putevima. Zadovoljni smo, moramo reći da koliko smo mi mali, imamo relativno mali broj stanovnika i mala financijska sredstva, pokušavamo iz svih drugih izvora izvući maksimum, tako da evo, ja vjerujem da ćemo u narednom razdoblju sve ovo što smo i nabrojali danas da ćemo i realizirati. Na kraju treba dodati kako je u sklopu dana općine Dubravica još održana i tradicionalna biciklijada kao i malo nogometni turnir, te u zabavnom dijelu je nastupila i Alka Vujica. Izgradnja biciklističke staze Rail Ride u općini Brdovec pred samim je završetkom. Biciklistička staza bit će ukupne dužine više od 7 km i protezat će se južnom stranom željezničke pruge od željezničkog stajališta Brdovec do željezničkog stajališta Sutla. Iako radovi na biciklističkoj stazi Rail Ride u općini Brdovec nisu još do kraja završeni, mnogi stanovnici već su ju počeli koristiti za rekreaciju, a službeno otvorenje pričekat će rujan. Jedna velika većina već sad uživa i u rolanju, i u šetnji, i u biciklizmu, evo, bicikliranju, evo ja gotovo svaki dan prođem malo po toj stazi. Ona je sad u završnoj fazi, stavlja se ograda, još se nešto malo evo, uređuje ono što je bilo dio projekta. Ja molim ljude, evo, strpljenja, kad se i voze, kad koriste tu stazu da budu oprezni, jer na jednom malom dijelu još je kasni neki radovi, ali to bude evo, u početku 8. mjeseca sve završeno. Jasno da ide onda i uporabna dozvola i sve ono što treba procedura proći, papirologija, to nešto što građane u stvari ne interesira, da sve napravimo dobro i da platimo europskim sredstvima i nešto jasno našim koje je postotak naš, ali otvaranje predviđamo evo negdje krajem 8. mjeseca ili u 9. mjesecu kad se svi vrate iz godišnjeg odmora, bit će to ja mislim jedan lijepa vožnja od 7 zarez nešto kilometra od Javorja do Ključa, da pogledamo
biciklističku stazu, da se svi preveselimo, možda se nešto i dobije poklone stimulativno za one koji će više koristiti bicikl, ali evo, i oni koji nisu na biciklu neka šeću, neka se rolaju, to je nešto što će povezivati sva ova mjesta, u stvari cijelu općinu, ajmo se pokrenuti. Trasa nove biciklističke prometnice, kao što samo ime kaže, prolazi uz prugu, širine je 2,5 metra te sadržava 10 odmorišta za bicikle, a već je u planu i nastavak projekta koji bi ljubiteljima bicikliranja pružio duže rute te privukao i one izvan Brdovca. Biciklistička staza nema smisla ako ona počinje i završava u Brdovcu. Znači, mi smo pokrenuli, evo, i bio je zajednički sastanak sa Slovencima, oni rade jedan dio već sad, hoćemo se spojiti, onda ona ima funkciju. Spojiti biciklističku stazu sa Slovencima, a jasno prije svega i sa Zaprešćanima, i to smo napravili sastanak i radi se na idejnom projektu kako spojiti sve to skupa da je ona funkcionalna i da povezuje. To tek ima smisla kad spojimo i Zaprešić i ovaj Brežice, odnosno ovaj Dobovu, a jasno da treba razmišljati i spajanju sa Greenway koja ide iz istočnog dijela grada Zagreba do Samobora. I preko, ili će to biti preko tu ovog našeg budućeg mosta ili preko skele ili možda nekakvog novog biciklističkog mosta. U svakom slučaju o tome se razmišlja. Moramo biciklističke staze spojiti. One nisu samo za Brdovčane, one su za one koji nam dolaze u Brdovec, ali da bi došli u Brdovec mora to biti sigurno, a biciklistička staza je najbolji način. Vjerujem da će to biti u narednim godinama, ne možemo očekivati da će to biti sad realizirano na brzinu, jer sve ovo kje smo mi radili, to smo godinama slagali, ali evo, radi se na tome što više rekreacija, jasno upotrijebiti europski novac, jer mi nemamo dovoljno sredstava, novaca na raspolaganju da bi sve ove projekte realizirali, ali evo, uz pomoć svih onih koji rade na tim projektima, prije svega naših zaposlenika, projektanata i konzultanata, vjerujem da ćemo jako puno novaca povući i da ćemo realizirati projekte koji su nam evo u budućnosti jako važni. S ciljem promocije zdravog načina života u općini, želja je i mnogim drugim sadržajima poput pješačkih staza i street workout parkova koji već postoje pokrenuti stanovništvo na tjelovježbu i rekreaciju, što se uklapa u novu viziju i projekt zeleno-mobilnog Brdovca. Cinkuši su održali koncert u Novim Dvorima i rasplesali velik broj posjetitelja. Događaj je priredila turistička zajednica grada Zaprešića u sklopu Ljeta kod Bana. U Novim Dvorima u Zaprešiću koncert su održali i Cinkuši. Iza njih je 20 i više godina stvaranja i uživanja etno-folk glazbe, sviranja te neraskidive veze s publikom. Band koji je već tu baulja po ovim kao off estradnim, znači ne estradnim nego nekako ta sve ispod žita, radimo već dugo godina, uživamo u glazbi, istražujemo tradiciju i živimo s tim. Cinkuši imaju posebnu energiju i moć kojom publiku očaraju neovisno o tome je li etno zvuk njihov prvi izbor. Na pozornicu su donijeli mješavinu džeza, folka, panka i roka, valcera, kabareta, poezije i teatra. Znaju vas po, bar evo, ja kao stari glazbeni urnik, po najljepšoj božinoj pjesmi ikad napisanom u rangu sa Fair Tale-om, koja se malo izvodi možda. To su dvije pjesme božićne, mi imamo, sad da li je, koja je, iz koje godine? Sa onog mini albumića koji ima doma 4 godine, božićne. To je ova, baš ono, davno, Mali Jezus, da. Je, to je bilo onak super spot koji je isto lokalno nastao, u stvari u kvartu Gornje Vrapče. Sve slabo, to mislim da više ne znamo svirati. Ali bi trebalo, bi možda naučiti ponovo. Cinkuši su izdali 5 samostalnih albuma. To su Zeleni kader 1999. godine, Domesticus vulgaris 2005. Spiritus Sanctus 2009. Uživancija uživo u ITD-u 2011. te 2017. godine Krava na orehu. Santro, vaša uloga je svirate kaj, za one koji ne znaju? Ja sviram trombon i po potrebi ove druge instrumente malo.
Članovi družine poznati su po panku i akustici. Nikolu Santru pak neki u starijim godinama pamte još iz Kulušića i onih dobrih vremena. Svirao sam s Hausterom, sa gost u filmu. Naturalna mistika sam jedno vrijeme kratko svirao i tako. Cinkuši su jedni od rijetkih izvođača koji se nisu začudili došavši u Nove Dvore i osvijestivši da će svirati na otvorenom. Oni zapravo dugo nisu svirali u zatvorenom. To je dobro, da. Ne, a mislim, imamo, bit će fenomenalno jer Nataša ima slomljenu nogu i na polu slomljenu ruku. Tako da, evo, to će biti prostor vjerojatno za više... Ali evo, na probi je uspjela odsvirati to što je trebala i bit će izgleda sve u redu. Neće onda ništa, ti skrenuo na WC, niko ti skrenuo neke popit. Molim ako mogu. A mi idemo uživati u Cinkuše. Hvala vam lijepo, dečkovi, vidimo se na sljedeću. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje promjenjivo vrijeme. Tijekom dana prevladavaće sunčano vrijeme, no mogući su kraći lokalizirani pljuskovi uz grmljavinu. Jutarnje temperature kretaće se oko 18 stupnjeva Celzijusa, dok će najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba, Zaprešića i Velike Gorice dosezati 32, te Krapine 31 stupanj. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Do tada lijep pozdrav!